Mirko Filipović, poznatiji kao Crow Cop, najpoznatiji je balkanski MMA i K1 borac. Rođen je u Hrvatskoj u Vinkovcima 1974. godine. Mirko je apsolutna legenda borilačkih sportova i jedan od najzaslužnijih ljudi za popularizaciju MMA sporta, koji je trenutno jedan od najbrže rastućih sportova u svijetu. Poznat je po brzom i razornom udarcu lijevom nogom, a Mirkov lijevi high kick ubrajaju u jedan od najubojitijih udaraca koji je jedan borac imao ikada. Osim ubojitog udarca nogom, Mirko je poznat kao jedan od pionira i najvećih boraca u povijesti MMA-a i kickboksa. Mirko Filipović je odrastao u Vinkovcima. Kao mladić je počeo da trenira i udara boksačku vreću u rodnoj kući u Vinkovcima i više puta je istaknuo da je nevjerovatan osjećaj i snagu za njegov karakterističan udarac, lijevi high kick, razvio upravo na toj improviziranoj boksačkoj vreći u garaži, jer je, kako kaže, taj udarac ponavljao do iznemoglosti. Tijekom svoje sportske karijere imao je uspona i padova, a borilačku karijeru započeo je kao kickboksač 90. godina prošlog stoljeća. U to vrijeme je radio u hrvatskoj policiji, što je dovelo do nadimka Crow Cop. Mirko Filipović je nakon nekoliko borbi u kickboksu odlučio preći u amaterski boks kako je sam rekao, naučio boksačke tehnike. Sve to je učinio na nagovor tadašnjeg trenera i velikog hrvatskog boksačkog stručnjaka Leonarda Pietraja. Mirko je kao amaterski boksač ostvario zapažene rezultate i brzo izbrusio tehnike koje su mu dobro došle tijekom njegove kasnije sportske karijere. 1996. godine Crow Cop je dobio poziv od tada najelitnije borilačke promocije, japanskog K1, gdje je na prvom nastupu pobijedio prošlogodišnjeg finalistu turnira Jerome Lebanera, nakon čega je poražen od Ernesta Husta. Nakon toga je uslijedio period od 3 godine pauze, gdje se Mirko posvetio amaterskom boksu, nakon čega se vratio u K1. Prekretnica u karijeri Mirka Filipovića dogodila se nakon što je dobio pozivnicu za međunarodni K1 turnir, gdje je kao outsider privukao pažnju cijelog svijeta pobjedom protiv Mikea Bernarda u jednoj od najboljih K1 borbi ikada. Iste večeri se borio još 3 puta, gdje je nakon 2 pobjede u finalu turnira ponovno poražen od Ernesta Husta, pri čemu je jedan od razloga poraza bilo slomljeno rebro, koje je pretrpio u jednoj od prethodnih borbi iste večeri. Mirko Filipović je dugo vremena nastupao u organizaciji K1, gdje je pobjeđivao velika imena, više puta je pokazao ogromno srce i svoje borilačke kvalitete, zbog čega je postao obožavan u Japanu. Nezadovoljan svojom plaćom u K1 organizaciji, Mirko Filipović prelazi u Pride FC organizaciju, također vlasništvo japanskih investitora. Godinu dana nakon što je prešao u ovu organizaciju, napustio je posao policajca kako bi se posvetio nastupima u Pride turnirima. U Pride organizaciji je nastavio s uspjesima koje je započeo u K1, pobjeđujući legendarne borce poput Marka Hunta, Remija Bonjanskog i Boba Sapa, kojeg je nokautirao u prvoj rundi. Velike pobjede dovele su ga do šanse za osvajanje titule protiv Antonija Rodrigo Nogueira, poznatijeg kao Minotaur, protiv kojeg je izgubio u drugoj rundi polugom na ruci. Iduće godine je odlučio da popravi svoj ground game i angažirao je Fabricija Verduma kao svog trenera parternih vještina, ali je na početku Prideovog turnira doživio težak nokaut od Kevina Radlemana. Nakon teškog poraza Mirko Filipović je tražio borbu sa šampionom Fedorom Emelianenkom. Umjesto toga Mirko je dobijao manje poznate protivnike, uključujući i Fedorovog brata Aleksandera, kojeg je pobjedio kao i 5 drugih protivnika, što je ukupno 6 pobjeda za redom, nakon čega je dobio borbu sa Fedorom, koju je izgubio jednoglasnom odlukom sudija. Nakon meča, Fedor je izjavio da je Mirko Filipović njegov najteži protivnik ikada. Mirko Filipović je nastavio da ostvaruje zapažene rezultate u japanskoj promociji, a najveći od njih je osvajanje Pride Grand Prix turnira, gdje je nokautirao velikog rivala Wanderleya Silvu, kao i Josha Barnetta u finalu turnira. Mirko Filipović je 2006. godine u UFC je stigao kao velika zvijezda kickboksa i MMA-a,
ugovor je otvorio pobjedom, nakon čega je vezao 2 poraza, nakon čega je imao promjenjive rezultate. Cro Kopov boravak u najelitnijoj svjetskoj promociji nažalost je obilježila suspenzija. Zbog povrede ramena je najavio čak i odlazak u penziju, a tokom oporavka od ove povrede Mirko je koristio hormon rasta, nakon čega je suspendovan od strane antidoping agencije. Mirko je odmah nakon pada na testu priznao krivicu. Da bi suspenzija bila kasnije poništena kada su se antidoping testovi pokazali negativnim. Nakon 3 vezana poraza u UFC-u, Mirko Filipović se vratio borbama u Japanu gdje je 2 puta za redom pobijedio olimpijskog pobjednika Satoshija Ishija, koji je danas Mirkov prijatelj, trenira sa Mirkom u dvorani i preselio se u Hrvatsku, a on je nakon odluke da živi u Hrvatskoj dobio i njihovo državljanstvo. Mirko Filipović je 2016. godine osvojio Rizinov Grand Prix turnir, nakon čega je odradio još 2 borbe, pri čemu je posljednja bila protiv Roya Nelsona, koji mu je nanio posljednji poraz u UFC-u prije povratničkog meča sa Gonzagom. Jako zanimljiv podatak je da je Mirko u svakom revanšu koji je odradio pobjedio. Cro Cop je završio karijeru sa skorom od 38 pobjeda i 11 poraza u MMA-u, 26 pobjeda i 8 poraza u kickboksingu, a kao amaterski boksač ostvario je 48 pobjeda i 8 poraza. Umirovio se sa 10 pobjeda za redom, što je njegov najbolji uspjeh ikad. Cro Cop je 2019. godine objavio da odlazi u mirovinu nakon što je na treningu pretrpio moždani udar. Istaknuo je da razlog svog moždanog udara nije povezan s udarcima u glavu, već s vratnom kralježnicom koja je oštećena zbog intenzivnih vježbi za vrat. Nakon toga, puknuće kralježnice rezultiralo je izljevom krvi u mozak i moždanim udarom. Mirko Filipović se uspješno oporavio od moždanog udara bez ikakvih posljedica i nastavlja trenirati u svojoj dvorani koja se nalazi u sklopu njegove kuće u Zagrebu, gdje živi sa svojom obitelji. Međutim, nikada se neće vraćati borbenim nastupima.